u spektru duginih boja. O Božiću će biti godina dana kad prvi put čuh riječi o poemi Estera. Pročitala mi je nekoliko upravo napisanih redaka njihova autorica, ležeći u bolesničkoj postelji Splitskih Toplica. Rekla je: poslušaj ovo. Izboreći lomna i bolna, sa takvim žarom izgovori nekoliko stihova. To je Estera. Ni slutila nisam tada gledajući lice što je zračilo ushitom i slušajući glas Klarisin koji mi bjaše kao zvon Angelusa, da ću jednog dana biti mali sudionik u stvaranju knjige Estera. Ostao je zabilježen taj trenutak, svečano i tiho svjetlucajući u skrovitom prostoriju i mali oltarić i jaslice pored njenog uzglavlja. Jutro u kojem sam počela svoj slikopis jednog od biblijskih bisera, ilustraciju knjige o Esteri, bjaše posebno. Čudesno. Nebo se potrudilo u radosti svojoj učiniti ga svetim u svoj krasoti, jer nad Splitom se nadvila duga u raskošnom luku i podarila boje. Bijaše 21. listopad 2003. A prethodno upitah sestru Mariju koja me zamolila za ilustracije: sestra Marija, kojim bojama da slikam? Koje boje želite? Boje duge, boje sunčanog spektra, odgovori Clarisa. Ta naglašena njena riječ duga imala je mistično značenje. Reče ona: nije li Marija ona duga, luk prebačen preko čitavoga svoda koji spaja zemlju s nebom? I nastavila mi je sklopljenih rijeđa recitirati stihove Nazorovog vjesnika, stihove o Mariji. I bit ćeš vez što zemlje dno i neba vrhu jedno spaja, i bit ćeš most od molitava tkan, od suza mit, u luk svit nad jazima i crnim vodama što čovjeka će dijeliti od Boga. U danima koji su prethodili mom slikanju bijahu kratki razgovori sa sestrom Marijom o zadaći koja mi je povjerena, u stvari trenuci susreta u kojima je njen stvaralački zanus zapljuskivao poput moćne plime, a valovlje se susretalo s obalom moje duše, što ih vazda tako rado prima i prepozna. Mudra, Bogu prepuštajući da mnome barata, sestra Marija zbori tek ovo: Bibliju čitaj. O jednoj davnoj borbi za opstojnost, o sudbini potlačenih, o molitvi pobjednici, o jednome Bogu. Prepuštam te riječi trenutku kojem je nadahnuće. Tek poslije dati ću ti svoj rukopis spjeva. Čas kada ću u ruke uzeti boje kao da izmiče danima, ili kao da čeka, čini mi se da je to bila nakana sestre Marije, da se cijela priča Esterina iz Biblije preseli, smjesti u mome umu, da oživi u danas, dobije izvornost i umjetničku istinitost. To je i osnovni razlog i motiv koji je autoricu nadahnuo da čitatelju dovede Esteru u pjesničkome ruhu. Boje kojim sam iščitavala Esteru birane su slijedeći želju i trag pera Božje pjesnikinje, sestre Marije, u potpunoj slobodi koju mi je autorica u Bogu dala, u ime njegovo, koji kraljuje od pradoba, sada
i u vječnosti da na slavu Božju zborim bojom. To su boje bogobojazne. Po njoj postaju adoracijom i dobre su po njemu, raskošne po njegovoj krasoti, nježne po milosrđu njegovom, žarke po ljubavi kojom nas ljubi, moćne po prijestolju jednoga, raspjevane u igri i radosti što nam je daje na dlanu svoje beskrajnosti. Tako Estera stiže sa starozavjetnih listova i biva i u našoj svednevici. Nismo li svjedoci biblijskih dana stradanja našega naroda? Nije slučajno sestra Marija ispjevala Esteru, pa sama bjaše moliteljicom za spas u danima kad se tama spustila na domaju. Bjahu to boje krvi i vapaj nebesima, esterinski poziv za spasenje. U povijesnoj paraleli od Mordokajeva sna do današnjice odjeva sestra Marija u grimizni plašt mučeništva svoje verse, ali isto tako bijelinom uskršnje pobjede razvija nad spjevom zastave pobjednice. Prihvativši svu tamu križa i boju bola, što je slika trnova krunidba, spoznavši biti svrhu njenu, pjesnikinja može oslikati svjetlo. I po njemu sve boje bivaju žarke, jasne, snažne. Slika je vrhunac na kojem po milosti stvoritelja vid biva darivan. Estera sestre Marije u duginoj boji njeno je pero iz davnina dovodi i oblikuje, pa ona pred nama postaje živom. Raspjevana blista u stvarnim slikama, na neposredan, dostojanstven i ljudski topao način ulazi među čitatelji. Biblija dolazi na način najvećeg umjetnika u Esteri što pred nama blista snagom podnevnog sunca i sve su boje u zenitu svoga žara. Ona drhti kroz stihove, nježnim nijansama ružičastih pupoljaka žene što krhka i lomna prosiplje mekoćom stazu do srca i milosrđa kralja. Stvarajući Esteru i sve njene nasljedovateljice obasuje Bog najljepšom paletom kojom ukrašavaše svijet kad ga je stvarao. Sve su boje na Esterinoj strani i one što jecaju i stenju u teškim premazima molitvene kostrijeti, boje zatočeništva u sjeni poganskih idola, i one su joj saveznice. Olovo njihove težine i jauk sivi preobraženim bivaju pred licem Božjim. Od očiju oca rasvjetljeno postaje tamnica kraljevanja, a u ruke otvorene na molitvu spušta se milost kao aurora. A obraz žene moliteljice sad miluju čiste djetinje boje, predane, vjerne. Strahotni premazi pogroma izbrisani bivaju pred milosrdnim pohodom boje anđela i arhanđela. Kostret posta akvarel meki i ogrne plaštem od vedrine neba, sluteći negdje u visini novozavjetne boje. Darija Karmela Kovačević, likovna umjetnica, u Splitu 18. studenog 2003.